Bruno, evo, evo su dva finala na 50 leđima, imaš još jedno finale, to su dva finala za dečka koji trenira u pokrajini koji nema bazena. Da, pa teško je reći kako treniram, stvarno ovaj, nemamo nikakve uvjete, trebalo mi je definitivno bazen, nemamo ni teretanu, nemamo ništa, praktički, baš ono, na nuli smo. U kadi. 25 metarski bazen, koji niti nije 25 metarski, nego ima 24,5 metara. Mislim, ovako nešto bi nam bilo, svi bili sretni. Odmah bi rezultati otišli, bar za sekundu dole. To ne znam, to ovisi o trenerici, o meni, ali bazen, vjerovatno još neki plivač bi došao sigurno plivat. Kako je u Puli? Koliko se ljudi bavi plivanjem? Mislim, Istra je na moru, mislim, to je more, plivanje, to se podrazumijeva i onda ovako čujem nema bazen, to mi je malo onako... Čudno je, da. Mislim, po ljeti ljudi ima, ali tri kluba smo, s tim da nema puno plivača. U mom klubu smo nas 4-5 i mislim, plivača baš puno nema, ali vjerovatno je to radi bazena. Sve je s bazenom povezano. Naravno, dobro, tri kluba u Puli ostavljaju u ostatku Istri. Jel idete vi ovako često po mitnici, možda na druge bazene trenirati negdje, dolazite do Rijeke ovdje? Pa ovisi, mislim ovdje imamo svakako dolazimo na ligu, ali inače ne idemo baš toliko. Jer šta znam, ovisi po trenizima, ako na primjer imamo neku fazu gdje su nam teški trenizi, onda šta ćemo, nema smisla da treniramo i da dolazimo ovdje i imamo loše rezultate, mislim. Rađe trenirati i onda poslije kad se malo nakupi snaga doći ovdje otplivati kako treba. Koja je poruka za neke odgovorne koji će ovo vidjeti negdje? Sagradite nam bazen, recimo. Sagradite nam bazen, to sigurno, svakako. A poslije još nešto, ako nam dođe plus bazen, neka mala teretanica, spar utega onako malo, bilo bi stvarno super, baš ono. A priča se već dugo o tom bazenu, tako da ne znam. Ljudi više niti ne vjeruju to. Hvala ti puno. Ništa.